Ovih je dana u Poljoprivredno-šumarskoj školi Vinkovci puno razloga za slavlje i ponos. U ovom projektnom ciklusu odobrena su im čak 2 projekta u okviru Europskog Erasmus Plus programa. O projektima saznajte više u prilogu kolege Mislava Dretvića. Poljoprivredno-šumarskoj školi Vinkovci prihvaćena su 2 međunarodna projekta iz Erasmus Plus programa. Učenici i nastavnici će dodatno obogatiti svoje znanje, ali i donijeti brojne druge vještine koje imaju njihovi kolege izvan Hrvatske. Projekt Go Agro uključuje 29 učenika i 1 nastavnika. Učenici strukovnog obrazovanja će u Francuskoj, Španjolskoj i Portugalu obavljati praktičnu nastavu, upoznavati suvremene tehnologije u poljoprivredi i druge kulture, te tako poboljšati svoje stručne vještine. Rejhana Nuhanović-Tadijan, koordinatorica projekata Poljoprivredno-šumarske škole Vinkovci. Cilj projekta je zapravo da učenici steknu praksu u području svoje struke u međunarodnom okruženju, jer to svakako utječe i na njihovo samopouznanje i na poznavanje jezika, kulture, na snalaženje. Dobivaju nove ideje koje mogu primijeniti i na svojim OPG-ovima, ali i u budućoj tvrtki gdje budu radili, a nastavnici idu na stručno usavršavanje koje kasnije prenose u školu. Drugi projekt pod imenom Motivated and Innovative uključuje 9 sudionika. Nastavnici i stručni suradnici profesionalno će se usavršavati u raznim državama u Europi i tako doprinijeti modernizaciji škole. Projekt Motiv je namijenjen nastavnicima, stručnim suradnicima i vodstvu škole za strukturirane tečajeve i aktivnosti job shadowinga, odnosno promatranja rada kolega u inozemstvu. Cilj je povećati motivaciju učenika kroz različite nove pristupe i metode poučavanja i pojačati inkluziju učenika s posebnim potrebama kojih imamo sve više i više. Izjavila je Nuhanović-Tadijan, dodajući kako škole imaju još mnoštvo projekata kao što je projekt o poboljšanju financijske pismenosti učenika te promidžbi škole i zanimanja za koja se učenici školuju. Dnevnik. Vinkovčani i njihovi gosti ovih dana pa sve do rujna, a možda i za trajanje 56. Vinkovačkih jeseni, imaju priliku vidjeti zanimljivu izložbu na trgu Bana Šokčevića. Nezaobilazna izložba predstavlja 100 vinkovačkih velikana koji su se pojavili u povijesti od 1920. godine. Prilog kolege Mislava Dretvića. Djelatnici Gradskog muzeja Vinkovci postavili su duž središnje šetnice parka fotografije 100 znamenitih Vinkovčanki i Vinkovčana, uz koji je kraći tekst objašnjenja zašto je netko zaslužio biti uvršten među znamenite osobe grada na Bosutu. Sve su to sugrađani različitih narodnosti i vjera koji su svojim djelovanjem u raznim područjima ostavili traga u novijoj povijesti grada od 1920. do 2020. godine.